Dragi roditelji, dobrodošli na još jedno klupko veselja na temu kako podržati djetetovu samostalnost i odgovornost. Početak školske godine uvijek donosi nove obaveze, nove rutine i očekivanja. I često baš tada primijetimo koliko djeca jesu ili nisu samostalna, koliko se mogu organizirati, koliko preuzimaju odgovornost za ono što rade. Iza tih svakodnevnih situacija, zadaća, spremanja torbe i ustajanja zapravo se krije nešto puno važnije. Način na koji dijete uči vjerovati sebi. Samostalnost i odgovornost ne dolaze preko noći. To su vještine koje se razvijaju uz podršku, a ne pod pritiskom. Roditelji često imaju dobru namjeru, ali ponekad preuzmu previše. Podsjećaju, upozoravaju, popravljaju, pomažu i tamo gdje dijete zapravo može samo. U pozadini toga često je strah da će dijete pogriješiti, da neće stići, da će mu biti teško. No dijete bez iskustva pogreške i pokušaja ne može izgraditi onaj osjećaj ja to mogu. Zato prvi korak podržavanja samostalnosti je vjerovati da dijete može. Ne da će sve odmah znati, nego da može učiti kroz pokušaje. Umjesto da uskačemo, pitajmo što misliš, kako bi to mogao sam riješiti? Ili što ti treba da se sjetiš to učiniti bez mene? Želiš li da te samo podsjetim ili da to sam isplaniraš? Takva pitanja djetetu daju osjećaj kontrole i razvijaju unutarnju motivaciju. Drugi korak je dati djetetu odgovornost koja je stvarna, a ne simbolična. Ako dijete zna da će roditelj uvijek popraviti stvar, recimo odnijeti zaboravljenu torbu u školu, ono zapravo nema priliku osjetiti posljedicu, ali ni ponos kada uspije. Male odgovornosti, ako su dosljedno podržane, jačaju samopouzdanje. Treći korak je biti model. Djeca najviše uče promatrajući. Ako vide roditelja koji preuzima odgovornost za svoje pogreške, koji priznaje kada nešto zaboravi i pokuša to ispraviti, oni uče da odgovornost nije kazna, nego dio života. I možda najviše, odgovornost nije savršenost. Dijete koje uči biti odgovorno ne treba biti bez greške. Ono treba imati prostor da pogriješi, da se ispravi, da vidi da je vrijedno i kada ne uspije iz prve. Dakle, podržati djetetovu samostalnost znači polako puštati, ali ostajati blizu. Ne rješavati umjesto njega, nego mu pomagati da samo pronađe način. Jer cilj nije da dijete bude poslušno, nego da bude sposobno. A to je razlika koju dijete osjeća cijeli život.